Poštovani, toplo te pozdravljam. Lijepo što postojiš. I ne moraš se truditi. Vidjet ćeš. Svejedno te ljubi stvoritelj. Cijenim ja. Vole te ljudi. Samo nemoj zaboraviti jedno. Da ti neizmjerno nadilaziš svoje tjelesne i fizičke sposobnosti. Da ti neizmjerno nadilaziš čitav svijet i sve ljude. Ti si iznad svega. Ti možeš apstrahirati od svih. Ljudi nisu tvoja sudbina. Zlo i bolest i smrt nisu tvoja sudbina. Ti sve to možeš nadići. Ovaj svijet materijalni oko tebe i to koliko si načinio i uspio, a koliko nisi, to nije tvoja sudbina i to nije važno. Imaš li mali stančić ili veliki? Nemaš li auta ili imaš, to je tako sporedno. Zdrav ili bolestan, sve je to sporedno. Možeš nadići zdravlje i bolesti, biti iznad toga. Da li imaš školu ili nemaš, svejedno je, ti si velik, jer si čovjek. Jer ti misliš, ti govoriš. Da ne znam tko ti se suprotstavlja, da se cijeli svijet ruga, ti se možeš smijati, jer ti nadilaziš njihov smijeh se vraća njima i njih upropaštava. Ti si velik, ti si slobodan, ti možeš biti genijalan. Ne zaboravi dakle da ti neizmjerno nadilaziš sve oko sebe. Nadilaziš i svoje tijelo, dakle i se njegove sposobnosti ili slabosti, ograničenosti. Nadilaziš svijet i sve ono što se u njemu zlo događa ili dobro. Ti si veći od svega. Ti taj svijet spoznaješ, ti ga obuhvaćaš svojim intelektom, svojim pogledom, svojim sviješću. Čitav svijet je taj u tebi, ti ga uvlačiš u sebe. Arhiviraš ga u sebe. On je u tebi, ti si veći dakle od svijeta. Ti si veći od svemira, ti sve to spoznaješ i to ulazi u tebe. Ti si veličanstven. Shvati dakle da ti neizmjerno nadilaziš sebe, kako kažu filozofi. I zato nikad nemoj ići malen ispod zvijezda, kaže A.B. Šimić, naš mladi, kao mladi umro, naš književnik i pjesnik. Nemoj ići malen ispod zvijezda. Pazi uvijek da misliš samo velike misli. Jer sve što te muči, što te deprimira, sve ono što te straši i ubija, sve to možeš pobijediti samo velikim mislima koje te oslobađaju, podižu, ozdravljuju, uskrisavaju. Moraš naučiti misliti velike misli. Moraš naučiti govoriti velike riječi. Moraš naučiti biti svjetao i svjetlo donositi svojim riječima, svojim mislima, svojim djelima. Moraš biti svjetiljka koja osvjetljuje ne samo sebi put, nego i drugima. Svjetiljka koja kao da je stavljena u prozor da oni koji po noći idu vide put i da mogu svratiti k tebe ako nemaju kamo, kad je snježna vijavica, kad je velika kiša ili kad su gladni i iznemogli. Neka u tvojim očima uvijek sjaji pozitivna misao, dobre želje, sućut za čovjeka. Voli čovjeka, ljubi čovjeka, požali čovjeka. Nikad nemoj osuditi čovjeka. Čovjek nam je potreban, čovjek je dragocjen. On je upao među razbojnike, zlo i mržnja, bolesti i smrt, patnja i muke ne prestane. Neuspjesi i na kraju smrt, sve to njega ugrožava. A čovjeku treba pomoć. Treba uhvatiti za ruku i reći mu nek se ne boji, nek bude hrabar, nek se digne. Evo ti to možeš postati upravo time da zaista ideš velik svijetom. Ti možeš načiniti velika djela samo ako veliko misliš. Zar nisi zapazio da onda kada počneš govoriti negativno, kada prenosiš neke vijesti iz medija koji su negativne, zle, neuspješne, kada govoriš o smrti i bolesti, da onda postaješ bolestan i da onda se plašiš smrti.
I kad govoriš o tome kako ljudi ubijaju ljude i kako postoje lopovi, kako po noći znaju krasti i provaljivati u kuće, zar ne da tebe hvata strah? Ti više ne možeš zaspati. Ti si sebe na taj način ranio i ubio. I zar nekad počneš psovati, ogovarati, mrziti, zar ne osjećaš kako više nikom ne možeš na oči, kako je tvoja vlastita duša osuđuje i kako se u tebi se buni protiv takvog tvoga života i tvojih riječi i tvojih djela. Zapazi dakle, ti si veliko onda kad blagoslivljaš, kada drugome želiš dobro, kada opraštaš. O, kako je to velika stvar, znati oprostiti. Znati reći ne primam zlo, ne primam uvredu, ne primam tu ranu koju si mi zadao svojim prljavim riječima, ne primam ju. Ja znam da sam ja netko velik, dobar, zdrav, silovit. E, tad si pametan. Jer kad primiš uvredu od drugih ljudi, kad se uvrijediš, pa se pokunjiš, pa si depresivan, pa onda zbog toga vičeš na njega, pa si bijesan na tog čovjeka, ti si otvorio i širiš još više rane i otrov u sebi. Tek postaješ onda rob onoga što su ti drugi protiv tebe rekli. Ne daj se, ne daj se, zaštiti se i obrani. Oprostiti znači ne dati da otrovne strelice i otrovne riječi drugih ljudi tebe rane. Ne dati da uđe u tebe otrov, nego biti iznad toga. Budi iznad svega. Jer stvoren si da budeš svoj, kaže August Šenoa. I zato idi čitav svijetom. I zato budi hrabar, a vidjet ćeš da je moguće biti pobjednik i biti vrhunski čovjek iza koga ostaju čvrsti tragovi kojima će krenuti tisuće i tisuće drugih ljudi. Od tebe očekujem da budeš uzor, da kreneš prvi. I vidjet ćeš, imat ćeš sljedbenika neizmjerno. Čim se otkreneš od zla, čim više ne govoriš negativne riječi, čim prestaneš psovati, opijati se, drogirati, ružno govoriti, biti agresivan i depresivan, ti ćeš vidjeti kako te drugi slijede. Kad si zao, si bježe od tebe. Kad si dobar, svi hoće za tobom. Jer ti si svjetlo. Pa želim ti da svjetliš. Da budeš iznad svega. Jer je lijepo što ti postojiš. Tako misli stvoritelj svijeta. Kako se okrenuti pravome životu. Shvati da živiš u svijetu okovan prostorom i vremena i vremenom. Ti ne možeš pobjeći iz prostora. Prostor te ograničava. Ti si sad samo tu gdje si sad i ne možeš istovremeno biti negdje drugdje. Okiva te i vrijeme. Ti ne možeš skočiti u sutrašnji dan, ali ne možeš skočiti niti u jučerašnji dan. Ti možeš samo ići tako kako ide vrijeme i svaka sekunda tebe vuče naprijed. I ti ne možeš nijednog trena stati i reći neka sekunda ide naprijed, da ja ću malo zastati, da me vrijeme ne nosi naprijed. Ne, ti si svake sekunde stariji, svake minute si stari, svaki sat stari, svaki dan, svake godine, svako desetljeće. Vrijeme te okiva, prostor te okiva. I ti imaš svoju šansu, samo jednu, a to je od začeća do smrti. Samo si tada ovdje na zemlji, jer ova zemlja je tako stvorena da je okovana prostorom i vremenom. I to je kao pustinja kroz koju ti prolaziš. Ali ta pustinja, ta zemlja preko koje prelaziš, dakle, svoj životni vijek i tijek, ta zemlja je zapravo upitnik, to je tvoj životni ispit. Ta zemlja samo jedno te pita, hoćeš li se okrenuti protiv zla? Hoćeš li reći Adamovu grijehu ne
Ja želim biti sa stvoriteljem u dosluhu, jer stvoritelj je korijen moga života. On je sudbina moja. Samo s njime mogu do kraja komunicirati. I kad me svi ostave, samo sam sa stvoriteljem. I kad su svi protiv mene, samo stvoritelj ostaje za mene. Ne, nikada protiv stvoritelja, samo s njime. I zato kažem Adamovu grijehu, ne, nikada se ne odreći stvoritelja, nikad raskinuti vezu s njime. I ovdje si na zemlji, dakle, da zapravo u sebi onemogućiš sve ono što te hoće uništiti i ubijati tvoje minute, sate, sekunde i godine. Ne daj se. Kad načiniš zlo, tvoja minuta prazna, tvoj sat je prazan. Kad učiniš dobro, tvoj dan je sretan, ti si vedar i veseo. Kad nekoga rasplačeš, ti si nesretan i ti osjećaš bol u duši, grižnju savjesti, ti ne možeš spavati kako treba, ti si u strahu. Ali kad nekome obrišeš suze, kad nekoga razveseliš, nekoga nasmiješ, od tada ti se smiješ. Tada je tvoja duša puna smijeha i vedrine i svjetla. I tada znaš da si vječan. Dakle, okovan si prostorom i vremenom. I ti stalno ideš. Davno si pošao od trenutka začeća. Davno iza tebe ostalo tvoje rođenje, zar ne? Možda već i tvoja mladost. Gdje si sada? U kojem razdoblju života? I šta misliš, koliko još imaš ispred sebe? O, kako je važno svaku sekundu iskoristiti za nešto dobro. Reče mi nedavno jedan prijatelj, meni je svaka sekunda darovana. Znaš, ja sam teško smrtno bolestan i sretan sam kad svaku sekundu proživim i u njoj napravim nešto dobro. Ti živiš zapravo u jednom procesu. Ti ideš, bio si mali, jedva vidljiv kad si bio začet. Bio si nemoćan kad si se rodio, rastao si polako, počeo hodati, govoriti, ići u školu i sad već samostalno radiš za druge, a onda će doći vrijeme penzije kad ćeš morat postati mudar i misliti o vrijednosti i smislu života. A onda se spremati na put, kud za vas da grese, kako kaže Ivan Mažuranić. Tada ćeš morati, dakle, shvatiti da tvoj život bio jedan proces. Da tvoj život bio nešto što od tebe traži da rasteš. Tvoje tijelo je raslo. Tvoje znanje je raslo. Spoznaje su rasle. Riječi su rasle. Razgovori, susreti. Ali jesi li ti rastao? Je li tvoja savjest porasla? Je li tvoje dostojanstvo poraslo? Jesi li više čovjek? Jesi li sretan čovjek? Jesi li ti već u nebu? Da li za sebe vidiš prepuno dobrih djela, prepuno ljudi koji ti zahvaljuju što si im pomogao? Ako nisi, danas počni taj svoj razvoj. Jer živiš, kako rekao smo, u procesu. A proces je neprestano ići naprijed, naprijed, naprijed. I proces je znači da neprestano novo i novo i novo možeš spoznavati, novo i novo odlučivati. Ako sad se pomoliš stvoritelju, ti si drugi čovjek. Ako sad razgovaraš sa Isusom na svojoj duhovnoj razini, ti si božanski velik. Ako sada se pokaješ što si povrijedio roditelje, prijatelje, bračnog druga, djecu, onda si već novi čovjek. Sve što imaš događa se u procesu. I sve što jesi događa se u jednom procesu. I važno je da to shvatiš. I da koristiš svaki tren. I da gledaš sebe uvijek kao projekt. Pogledaj kakav ti želiš biti. Tko ti želiš biti. Imaš li neku viziju za sebe? Zamisli samo dječaka koji ide trenirati nogomet. On sebe već vidi kako daje golove, kako mu se plješću na stadionu, kako je uspješan, kako je glasovit. Vidiš li ti svoj život tako
kako ćeš postati nakon 5-6 godina vrhunski glasovit, kome si plješću, koga si ljube. Imaš li projekt neki o sebi? Ili si sve projekte svoje već uništio? Obnovi ih. Danas gledaj sebe. Što ti želiš postati? Kakav želiš biti? Tko želiš postati? Što želiš ugraditi u sebe? Koje zlo trebaš maknuti? Koliko trebaš trenirati svaki dan da bi postao vrhunski? Počni danas. Sad je tvoj trenutak.